Summit je došao i prošao, neki papiri su se potpisali, koliko Ukrajina ima koristi od toga ostaje pitanje, no hrvatsko sudjelovanje u NATO-voj NSATU misiji slanja 2-5 časnika u Njemačku, kako kaže premijer, ili Ukrajinu, kako kaže predsjednik, to i dalje visi u zraku. To jest, sad je na Saboru da donese odluku. I za razliku od 2022. kad su bili protiv slične EU misije obuke Ukrajinaca, Domovinski pokret sada podržava i vladu i NATO misiju. Domovinski pokret ima jasan stav po pitanju Ukrajine, po pitanju instruktora. Naime, mi kao država, ozbiljna država članica NATO-a, mi smo slali naše instruktore već i u puno opasnija područja kao što je Afganistan. Mi nemamo s tim problema da naši instruktori sudjeluju u sklopu NATO-ve misije u NATO-voj bazi Wiesbadene, da obučavaju naše saveznike, u ovom slučaju da pomažu saveznicima u obuci ukrajinskih vojnika. Danas u Domovinskom pokretu nikakav problem ne vide, ali prije 2 godine, kada je Sabor glasao o slanju časnika Hrvatske vojske u sličnu misiju Europske unije, tada oporbeni DP bio je protiv Plenkovićeva prijedloga. Hrvatska država, koja je svoje najbolje vojnike, časnike, potjerala u mirovine i sad govorimo da mi imamo iskustvo Domovinskog rata, da mi možemo nekoga nešto obučiti. Znači, totalno promašena tema. Ta tema, dva brda koja se granatiraju iz svih mogućih oružja, pa i mogu, jer nisu kad je trebalo, oba dvojica, i Milanović i Plenković, gdje se granatiraju prekomjerno. Domovinski pokret nije stao ni na jednu stranu, ni na drugu stranu. Uvijek imao svoj stav, rekli smo, to je za Domovinski pokret 110. tema. Ljude zanima kako će platiti režije, kako će prelazak biti na euro, hoće li poskupiti cijene, što vjerojatno hoće, kako će platiti svoje režije. Eto, danas kad je DP na vlasti, onda srećom nema ovih problema o kojima Čipe priča, plaćanje računa, cijene namirnica i prelazak na euro su prošli sjajno, kao što i sami znate, a 109 tema bitnijih za građane Hrvatske se istopilo i nestalo zbog njih na vlasti, pa je sad slanje naših vojnika tema broj 1, a Hrvatska sad odjednom ima i spremne časnike, umirovili smo ih valjda iz Domovinskog rata, pa ih sad možemo slati. Sve je sad bolje kad je DP u vlasti, a i njima je nekako izgleda bolje, perspektiva im se promijenila, više im ne smeta ni premijer dezerter. Vidite kako je život ljepši kad ste na vlasti. Evo, čujte samo ministra financija u skroz nepovezanoj temi. Unatoč tome što po prvi put padamo ispod 60% udjela javnog duga u BDP-u, građani to u svakodnevnom životu ne osjete. Slažete li se vi sa činjenicom koju je neki dan izjavio premijer Plenković da Hrvati nikad nisu bolje živjeli, jer ako Hrvati tako dobro žive, ne znam zašto onda svakih nekoliko mjeseci dajete milodare hrvatskoj sirotinji, prvenstveno umirovljenicima. Ali mislim da je širenje pesimizma u svakom smislu neodgovorno i kada pogledate kako ljudi žive u drugim državama, ja recimo u Hrvatskoj nisam vidio prosjake po cestama, nisam vidio ljude da spavaju na ulici, nisam vidio ljude koji su kao beskućnici bauljaju okolo, a to je recimo prisutno u drugim državama članicama, ne znam, ako odete do Brisela ili do Pariza ili do Londona, vidjet ćete jako puno takvih ljudi. Ako vi vidite beskućnike i prosjake u Hrvatskoj, to onda samo znači da ste i sami poprilično jadni i bijedni, jer naletite na njih. Da ste bogati kao ministar, da se sa ženom raspravljate u što ćete uložiti novac od viškova plaća, da se na posao dovozite u zatamljenoj švabskoj limuzini, pijete i jedete na račun države, pa ni vi ne bi vidjeli prosjake i beskućnike u tako lijepo posloženom svakodnevnom životu. To što ih vidite, to je znak da niste uspjeli kao neki. Kao ministar, na primjer. Iz toga kad vidite siromašnog ili beskućnika, ne sažaljevajte njih, nego sebe. Jer znajte, postoje ljudi kojima je toliko dobro da ove ni ne vide, a još su i na vlasti. Pa kako onda da pomognu nekoga ili nešto što nisu nikad vidjeli da postoji? Ali se vratimo na NATO misiju. Dakle, Domovinski pokret zdušno za, ali oporba, kako stvari stoje, definitivno ne.
U ovoj misiji kako će tko tumačiti, je li to dakle izravno petljanje sada, je li to slanje vojske u Ukrajinu, jasno je da u ovom trenutku barem tako stoji da to nije. Ali mislim da je naš predsjednik to dobro objasnio. Ovo vam je ono kao kuhanje žabe ili taktika mic po mic, dakle gdje se praktički ide u smjeru otvorenijeg sukoba i uključivanja u sukob. Hrvatska to ne želi, Hrvatska kao turistička zemlja, Hrvatskoj kao turističkoj zemlji to ne treba i hrvatski građani to ne žele. E, da, to je to. To je taj glavni argument. Turizam. Turizam. Pa ne možemo se mi miješati u rat kad turizam imamo. Da Rusi zapucaju na nas, ode sezona. Nego ovako ćemo se mi držati neutralno, a Ukrajinu će podržavati sve zemlje iz kojih dolaze naši turisti. Pa ako to sve loše završi po njih, hej, sezona će nam biti spašena. Neće nam imati tko doći jer su nam gosti u ratu ili pobijeni, ali ostaćemo sigurna turistička destinacija. Mislim, relativno sigurna turistička destinacija. Koliko nam se predsjednik i premijer međusobno svađaju i ratuju, to već narušava sigurnost zemlje. Ono, ubijaju se i to dalekometno, jedan iz Poljske, drugi iz Cipra. Ukidač je naravno Vučić u Dubrovniku. Vučić u Dubrovniku koji otvoreno govori da on agresiju 1991. vidi potpuno drugačije od hrvatskog premijera. Predsjednik Milanović to naziva Vučićevim šovom. I u biti kad sam čuo da je pozvan, dakle ranije nije bio pozivan, kad je pozvan u Dubrovnik, sam se onako sebi nasmijao i rekao to ne bi dobro završilo. Dakle, morao se očekivati da će ti na neki način odbrusiti. Ne? Inače, ili ga ne pozivaš. Dakle, to je diplomatsko ponašanje, inteligentno, proračunato. Ja ne znam što je Plenković, htio ispast seoski Tito. Dakle, ako ćeš razgovarati sa Vučićem, onda postići to da ti ne kvari šov, a to je bio Vučićev šov na kraju, onda ga, mislim, onda ili prilagodiš sadržaj i intonaciju tom gostu, ili, pametnije, ga ne pozivaš. Nije trebalo dugo čekati odgovor premijera koji iz Cipra sa skupa mediteranskih zemalja Europske unije Milanoviću poručuje. Ta zavist i jal koju Milanović i njegovi pobornici u hrvatskom političkom medijskom prostoru nastoje plasirati dva dana, da nije smiješno, bilo bi tragično. To da neko ovo proglašava kao nekim šovom predsjednika Srbije, to može samo neko ko želi pratiti narativ srpskih tabloida. Nitko osim hrvatskih medija koji je bio na samitu to tako nije doživio, niti je to tako bilo. Evo njih opet. Opet licemjeristi. Isto ovo što je Plenković doživio od Vučića, Milanović redovito doživio od svojeg frenda Dodika. Samo Plenković to bolje vidi kad se Milanović druži s Dodikom, kao što Milanović to bolje vidi kad se Plenković eto druži s Vučićem. I da parafraziramo Sveto pismo, vidiš trun u oku brata svoga, a ne vidiš četnički balvan u oku svome. I ove Zokijeve optužbe iz Poljske okinule su Ajgora od doktora Andreja Frankensteina, vama znanog kao Gordana Grlića Radmana, da izađe pred novinare i 50 minuta gadi Milanovića da je štetočina, ljenčina, neradnik i da mu kampanju financiraju Rusi. Komentar na sve imao je i ministar vanjskih i europskih poslova Gordan Grlić Radman, koji je već davao izjavu danas, ali se ponovno javio sa Zrinjevcem nakon što je svoje rekao o svemu u Krakovu predsjednik Zoran Milanović, pa evo jednog dijela njegove izjave. Svi njegovi fonemi, kako govori, morfemi i rečenične sintagme tečne, kad idu protiv naravno hrvatskih interesa, znači neuka oporba, i sad imate taj dijametralno suprotna očekivanja. Oni se jako bore da bi on trebao biti pozvan, a on je u jednoj rečenici rekao da se vjerojatno ne bi se dogovorio. Prema tome, on relativizira svoj dolazak, on čak i ne bi došao. A i zašto bi došao? Jer nema što reći. On nema srama se pojaviti među onima koji podržavaju Ukrajinu, a on vjerojatno bi se možda eventualno pozdravio sa predsjednikom Zelenskim. Vjerojatno možda i ne, jer je izbjegao i susret s njim u Washingtonu za vrijeme obilježavanja 75. obljetnice NATO. Kriva stvar je ovdje izrezana da bude video isječak,
ali brate, ako je mljeo 50 minuta, ne zamjeram montažeru i novinaru, jer ko će naći taj dio kad je rekao da, da Zoki u Rusiji financiraju kampanju? Ali je rekao. A Zoki mu je naravno odgovorio. Vratio se iz Poljske, a onda oglasio na Facebooku. Na optužbe koje stižu od premijera i ministra vanjskih poslova da mu možda Rusi financiraju kampanju, odgovorio je snimkom iz 2020. nakon zagrebačkog sastanka Grlića Radmana i ruskog kolege Lavrova. I otkrio sam tu jednu toplu dušu poetsku Sergeja, pa smo se malo čitali, ja sam čitao na ruskom poeziju. Kakva ushićenost. Kakva blago homoerotična ozarenost Radmanova. Pa što piše u toj Lavrovljevoj poeziji? Zvuči vruće kao Sanaderova ili ona svemiropolisna Tuđmanova. Ali ima Zoki bolji video o tome koliki je ruski igrač. Ono što je u Crnoj Gori rekao 2 dana ranije. Nije mi svejedno kako će ovo završiti s hrvatske strane, ali moj stav koji ponavljam, elaboriram i gradim već 2,5 godine je takav i neće se promijeniti. I za kraj, kad donesete crno na bijelo, jer dosta je bilo laganja i dezinformacija, to da NATO neće biti uopće prisutan u Ukrajini, to mi pokažite. Do tada, to u stvari sve jedno. Dakle, već ovo što znamo jasno pokazuje da NATO kroz tu misiju po prvi puta ulazi u stožerno planiranje rata u Ukrajini. Ima li netko iz NATO-a da vam to opovrgne? Kako se to zove? Jesu li ljudi usto u misiji u kojoj bi Hrvatska trebala sudjelovati? Fizički u Wiesbadenu ili u Baden-Badenu čitaju Dostojevskog i Kockara ili su u Kijevu, to tako sve jedno. Oni su, dakle, i da nisu fizički u Ukrajini, a jesu, tvrdim, znam, jesu, i one ko to skriva, ako trenutno skriva, obmanjuje europsku javnost, jer građani to trebaju znati. E, tu odgovornost ja ne prihvaćam i ne želim. Dakle, neka se tuku tamo zajedno, neka oni koji žele da se rat produžuje šalju svoju djecu i svoje sinove i svoje kćeri u Harkov, Donjeck, Pokrovsk i druge gradove, i neka ostavite ljude na kraju na miru, jer ovaj rat će morati završiti diplomatskim sredstvima i neće dobro završiti za one koji su ga sa zapadne strane vodili. Ukrajinu smo mi svi, ja sebe osjećam odgovornim, gurnuli u katastrofalnu nevolju. Zemlja je uništena i to treba prestati što prije. U tome se recimo slažem s nekim evropskim rijetkim liderima, s kojima se istovremeno ne slažem, ne znam, u njihovoj podršci Netanjahovom režimu. Za mene su on i Putin optuženici i osumnjičenici pred Međunarodnim kaznenim sudom. Tu razlike nema. Hvala lijepo. Možete se sa svime ovime što je rekao složiti ili ne složiti. Situacija u Ukrajini pokazuje da je Zapad Ukrajinu izneverio. No, čak i ako se ne slažete s tim, teško je reći da Zoranu Milanoviću Rusi financiraju kampanju. Ili Izraelci. Jer ovako je jasno Putina i Netanjahova staviti u istu rečenicu i uz pojam Međunarodnog suda za ratne zločine, to još nisam čuo. Mislim, možda mu financiraju ruska ili izraelska oporba, ali nije Radman na to mislio kad po dobrom starom običaju nije mislio. Sve u svemu, summit je prošao sjajno, Ukrajina nema neke koristi od njega, mi se svađamo od prije i nakon summita, što zbog Vučića, što zbog NATO-a, ali zato hrvatski branitelji se bore protiv Aleksandre Prijović. Da, ta pjevačica rodom iz Hrvatske ima neki koncert u Splitu uoči obljetnice Vukovara i Škabrnje. I mislio sam da je dan uoči ili tako nešto, ali tjedan dana ranije. Ali to je preblizu. Naravno, oko imenjaka Vučića i njegovih datuma u Dubrovniku se nisu oglasili. Iako je on bio to što je bio, a i ostao je to što je bio, ali neka tamo glazbenica rođena u Hrvatskoj, tu su prvi da dignu glas. Branitelji iz Korčule, što su onaj crnogorski zbor šikanirali dok ovi nisu odustali od nastupa, njima isto Vučić četnički zborovođa nije zasmetao. Nema dopisa, nema grafita, pojela HDZ maca, braniteljski jezik.